Doček hrvatskih nogometnih reprezentativaca sa svjetskog prvenstva bit će organiziran u Zagrebu na trgu Bana Jelačića u nedjelju poslijepodne 18.12. dan nakon što Vatreni odigraju utakmicu za 3. mjesto. Potvrdio je to gradonačelnik Hrvatske prijestolnice. Hrvatski nogometni savez na svojim je stranicama objavio da će nogometaši u Zagrebačku zračnu luku sletjeti u 17 sati i 10 minuta. Za pretpostaviti je da će se odmah zaputiti ka trgu. Sada se rade sigurnosni protokoli i druge stvari koje se komuniciraju sa HNS-om i vladom, MUP-om i drugim resornim ministarstvima. Nezvanično se saznaje da će u glazbenom dijelu programa nastupati Prljavo kazalište, Juro Stublić i film, Indira Levak i Jole. Dakle, u nedjelju poslijepodne svi na trg Bana Jelačića na još jedan veličanstven doček za Vatrene.